Dobro, evo, dobar dan svima i zahvaljujem da ste došli na ovu konferenciju za medije stranke Možemo. Tema zapravo današnje naše konferencije, ako bismo je saželi u jednu riječ, stanovanje. Naravno, ne možemo ne krenuti od osvrta, kratkog osvrta na jučer predstavljen paket poreznih izmjena, pa ću ja na početku kratko prokomentirati sve najvažnije, recimo, izmjene u poreznom sustavu koje je jučer obrazložio ministar Primorac. Krenut ću naravno od onoga što je i ukupnoj javnosti i medijima i nama svima bilo najzanimljivije, to je naravno porez na nekretnine. I podsjetit ću da smo mi možemo dugo vremena već, dakle dugo i dosljedno zagovarali uvođenje poreza na nekretnine. I zapravo ja bih rekao sa točno istim argumentima, sa točno istim razlozima koje smo jučer čuli točno od ministra Primorca. Dakle, ne samo da se uravnoteži porezni sustav, ne samo zato da se zaustavi ovaj vrtoglavi rast cijena i ovo spekulativno ulaganje zapravo u nekretnine, nego da se ne čini taj značajan korak prema priuštivijem stanovanju. Mi smo sve to i jasno zapisali u naš izborni program. Jučer smo vidjeli, naravno bilo je već najava i ranije u medijima, vidjeli smo da je vlada odlučila za donekle ili drugačiji pristup u odnosu na ono što smo mi bili predlagali. Mi smo predlagali vrijednosni sustav oporezivanja nekretnina. Vlada se dakle odlučila za drugačiji pristup, za drugačiju koncepciju, ali dakle unatoč tome ja moram reći da mi u osnovi zapravo podržavamo taj potez. To je dobar smjer, mi ga ocjenjujemo pozitivnim. Ocjenjujemo apsolutno pozitivnim taj napor da se porezno stimulira dugoročni najam i da se, ne bih rekao destimulira, ali da se zapravo dokinu porezne preferencije kratkoročnog turističkog najma u nadi da će na taj način što više stanova ili stambenih jedinica završiti na tržištu dugoročnog najma i time cijene učiniti dostupnijima ili priuštivijima. Naravno da vidimo neke moguće slabosti ili probleme eventualno u implementaciji tog poreza. Mi ćemo, međutim, nadležnosti grada Zagreba, mi ćemo naravno prionuti tome da se taj porez što kompletnije primijeni. I kao što je rekao ministar Primorac jučer, ja bih rekao da jednako tako mi vidimo zapravo prvenstveni interes u uvođenju tog novog poreza u stimulaciji vlasnika nekretnina da ih daju u dugoročni najam. Dakle, interes je taj, a ne eventualni proračunski prihod. Dakle, mi ćemo biti mnogo, mnogo sretniji da zapravo vidimo širenje stambenog fonda za dugoročni najam, nego što bi nam bio zanimljiv taj proračunski prihod. On je ostalo puno, puno manji u odnosu na sve ostale eventualne i stvarne proračunske prihode grada Zagreba. Evo za sad najkraće toliko o tome. Naravno, nemoguće je ne osvrnuti se i na porez na dohodak. Tu jasno imamo dva diskursa, dvije perspektive. Dakle, sa stanovišta građana, sa stanovišta radnika, naravno da treba pozdraviti dizanje osobnog odbitka. To je mjera koja koristi svima i do neke mjere podiže plaće zapravo svima onima koji uopće plaćaju porez, naravno i to treba reći s jedne strane. S druge strane, dakle i to pozdravljam, premda i to kao i druge dvije mjere, ako gledamo sa druge točke gledišta, čini ili stvara umanjenje poreznih prihoda grada Zagreba. S druge strane, naravno da ne možemo podržati onu drugu mjeru koja je značajno povisila prag ili najavljuje povisiti prag za primjenu više porezne stope sa 42 na 50 tisuća eura, 4200, prostite, na 5 tisuća eura mjesečno. Jer to je mjera koja zapravo još više i to bitno više nas uvodi ono što se zove flat rate. To je mjera s kojom zapravo više manje svi ili statistički gledano svi plaćamo porez po jednoj te istoj stopi. Lakim računom se pokaže da čak i ako imate bruto plaću 7000 eura mjesečno, do vas viša porezna stopa ne dopire. Dakle, svi do 7000 eura mjesečno plaćat će porez po jednoj te istoj nižoj poreznoj stopi.
I konačno, tu je smanjenje poreznih stopa, i ove više i ove niže. Naravno, kao i svako smanjenje, i to će do neke mjere povećati neto plaće građana, ali i to će s druge strane umanjiti prihod jedinica lokalne samouprave, svih gradova, ne samo grada Zagreba. Mi smo naravno, pozdravljamo činjenicu da je i ovdje i u tom smanjenju prepoznata specifičnost grada Zagreba, te je zapravo zamisao da grad Zagreb bude izdvojen sa tim jednim postotnim poenom u odnosu na ostale velike gradove. Možda je zanimljivo još samo napomenuti ovo, dakle, kad se uzmu u obzir sve tri mjere, onda, evo, ovo je možda jedna jednostavna ilustracija. Prosječna plaća u gradu Zagrebu zadnja zabilježena je bila za mjesec lipanj, prosječna bruto plaća je bila 2150 euro bruto. Sa tom plaćom 2150 euro bruto, čovjek bez uzdržavanih osoba, bez uzdržavanih članova obitelji, dobit će povišicu sa ovim mjerama za 16 eura. Ako ima ta ista osoba sa tom istom prosječnom bruto plaćom jedno dijete ili jednu uzdržavanu osobu u obitelji, dići će se neto plaća za 19 eura. Dakle, to je otprilike mjera povećanja neto plaća koje ove porezne izmjene donose. S druge strane, sa stanovišta proračunskih prihoda grada Zagreba, naša je procjena da oni zapravo, ove mjere zapravo znače gubitak 9 do 10% poreza na dohodak koji bi se inače uprihodio iduće godine da poreznih izmjena nije bilo. Evo, toliko za sad i o tome, još dvije rečenice o dvije važne mjere koje su jučer spomenute. Mi pozdravljamo povećanje praga za ulazak u sustav PDV-a sa 40 na 50 tisuća eura. I što je možda ostalo malo u sjeni svih ovih drugih vijesti, ali mislim da je važno napomenuti, mi jednako tako pozdravljamo dakle, najavu prestanka subvencioniranja doprinosa za zdravstveno osiguranje za zaposlenike mlađe od 30 godina. To je vrlo, vrlo značajan, zapravo, tako se to stručno kaže, porezni rashod. Ministar je spomenuo da po toj osnovi mi nismo uprihodili u 2023. godine otprilike 385 milijuna eura. Po našim kalkulacijama, ja sam osobno računao u ovoj godini, to je čak 450 milijuna eura zdravstvenih doprinosa koji neće biti naplaćeni. To treba staviti naravno u korelaciju sa ukupnom masom zdravstvenih doprinosa koji se naplate, a to je nešto oko preko 4,5 milijarde. Dakle, to je sve samo ne malen novac koji je naravno značajan za naš zdravstveni sustav. Evo